Austrija, mala ali razvijena europska država, privlačna je mnogim Hrvatima koji žele izgraditi poslovnu karijeru. Njezine investicije u Hrvatskoj premašuju 16,5 milijardi eura. Jedan od hrvatskih poduzetnika u Beču jest i Anto Sluganović, pokretač internetskog portala za hrvatsku zajednicu u Austriji, te jedan od vodećih ljudi udruge tamošnjih hrvatskih poduzetnika. Na njegovu radnom mjestu u Beču, točnije u bečkom Kurs salonu, posjetila ga je kolegica Kornelija Benazić. Tko ne bi poželio radni dan provesti u bečkom Kurs salonu, jednoj od reprezentativnih zgrada povijesnog Beča. U Kurs salonu je koncertirao i sam Johann Strauss. Danas zbog njegove glazbe u dvorane toga zdanja hrle mnogobrojni turisti, njih čak 350.000 na godinu. Svake se večeri održi barem jedan koncert. A sve to zahvaljujući Josipu Šušnjari, koji kao Hrvat u Austriji vodi taj prestižni salon. Njegov je suradnik mladi etnolog, kulturni antropolog i politolog Anto Sluganović. Usto je u svibnju prošle godine uoči ulaska Hrvatske u Europsku uniju potaknuo pokretanje web portala. Moto Europske unije je ujedinjeni u različitosti i Croativa AT je zamišljen da bude jedna platforma na kojoj ćemo mi prikazati te naše različitosti, to jest naše bogatstvo Hrvatske i hrvatskog naroda u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Portal nije komercijalan, namijenjen je u prvom redu Hrvatima u Austriji, kojih je oko 100.000. Croativa AT sadržajno prati zanimljiva događanja iz Hrvatske i nastoji promovirati hrvatski turizam i hrvatsku kulturu na Croativu, kako na hrvatskom jeziku, tako i na njemačkom. Anto Sluganović jedan je od čelnih ljudi udruge hrvatskih poduzetnika u Beču. Cilj je te udruge umreživanje hrvatskih poduzetnika u Austriji radi bolje suradnje. Udruga je most između Austrije, odnosno austrijskog tržišta i Hrvatske. Uz to među austrijskim poduzetnicima promiče hrvatske ulagačke potencijale.